polako detalje idu paketa mjera, vidimo neke detalje, kako ih komentirate, ide li su u dobrom smjeru, je li ovo dobro za hrvatske građane, građane treba uvoditi porezne stope. Što se tiče samih mjera, čujemo preporuke iz Europske komisije kao nemojte davati jeftiniju struju velikima, jer Hrvatska se i cijela eurozona treba pripremati za smanjenje deficita s obzirom na krizu koja dolazi. Ja smatram drugačije. Ja smatram da Hrvatska mora čuvati radna mjesta i ono što nam najmanje u ovom trenutku treba, to je gubitak radnih mjesta. I sve što država treba činiti je prestati na konferencijama za medije obećavati pakete pomoći i kao da ćemo mi nešto umirovljenicima, da ćemo ovima, da ćemo onima. Osigurajte da ljudima rastu plaće. To možete kroz porezna rasterećenja u privatnom sektoru, a u javnom sektoru, tamo gdje država ima škare i sukno, znamo što se tu može napraviti. Dakle, pustite te jednokratne pomoći, pustite 13. mirovinu, nego osigurajte da ljudima rastu plaće i mirovine. Jer inflacija je neizdrživa, ljudi jedva spajaju kraj s krajem. Znači, jutro s mene u emisiji na HRT-u Žarko Tušek, predsjednik odbora za gospodarstvo, uvjerava da inflacija u Hrvatskoj uopće nije katastrofalna, da se ništa nije dogodilo, da je situacija redovna. I kaže, jesam li spreman s njim otići u najbolje hrvatske tvrtke da vide kako tvrtke dobro rade, kako ljudi... A ja sam svjestan da ima dobrih tvrtki, da ima ljudi s dobrim plaćama. Ali sam mu odgovorio sa ovim pitanjem. Jeste li vi, kolega Tušek, spremni sa plaćom koju imaju ljudi u režiji HRT-a, sa plaćom koju imaju prosvjetni djelatnici, sa mirovinom koju imaju hrvatski umirovljenici, jeste li vi spremni preživjeti od 1. do 30. u mjesecu? To je pitanje za vas. I može li u Hrvatskoj čovjek i obitelj, dakle čak muškarac i žena, muž i žena, koji imaju čak i višu plaću od prosječne, mogu li riješiti stambeno pitanje? To su pitanja za vladu.